Pa dakle, to je smiješni razlozi. Dakle, odlazi šefica USKOK-a zato što nije obavijestila o prometnoj nesreći svog vozača glavnu državnu odvjetnicu, a glavna državna odvjetnica ostaje na svom mjestu iako je prekršila uredbu Europske unije i nije o predmetu Žalac izvijestila OLAF koji onda obavještava ured Europskog javnog tužitelja. Dakle, ovo je skandalozno što nam se događa i pokazuje koliko su naše institucije okupirane. Slušam jučer HDZ-ovog žetončića Darka Klasića iz HSLS-a koji kaže kako šefica USKOK-a treba otići jer se radi o proceduralnoj pogrešci, a istovremeno u vladi sjedi Marko Milić koji se dopisivao i namještao radna mjesta. U HDZ-u na vrhu piramide stoji dakle Katičić koji je tajnik HDZ-a koji je uhvaćen u dopisivanju i namještanju poslova. U Saboru kao dio vladajuće većine sjedi Dragana Jeckov koja se isto tako spominje u tom dopisivanju, namještanju potpora. Pričaju o tome kao da smo razvijeniji od Švedske i Finske, kao da kod nas vrijede nekakvi najviši etički standardi, pa se sa najviših pozicija u državi odlazi zbog proceduralnih pogreški, a istovremeno u vladi, u Saboru sjede oni koji su uhvaćeni s prstima u pekmezu u ozbiljnoj korupciji. Mažu narodu oči s ovim, jasno je da je Vanja Marušić maknuta sa čela USKOK-a, vrlo vjerojatno jer o istragama nije obavještavala glavnu državnu odvjetnicu, a moguće i zato jer se spremao progon najviših dužnosnika vlade i najbližeg kruga Plenkovićevih suradnika.